Zamislite da se samo na njega možete osloniti. Zamislite da su samo ove tople oči vaš prozor u svijet. Zamislite da su samo uz njega vaše noge slobodne i da su vaši prvi koraci mogući samo na ovim visokim leđima. Zamislite da postoji mjesto na kojem se možete vratiti u mladost, a ono je potpuno zaboravljeno. Zamislite da vam dijete ide u školu u kojoj nema toplog obroka i zbog toga nema mogućnost razviti navike zdrave prehrane. O svemu tome razmišlja Jana i svojim kapljicama dobrote vjeruje da može stvoriti more dobrih djela. Kap po kap, uz vašu pomoć, sakupljeno je više od 3,7 milijuna dobrih kapljica, koje su postale to more, uljepšavši tako svakodnevicu više od 40 neprofitnih organizacija i udruga. Ljudi često sanjaju kako u životu treba napraviti nešto veliko kako bi promijenili svijet. Trčeći desetljećima ovom planetom, od brzine trka ne stignu uočiti da baš one male stvari u koje se unese puno ljubavi, zapravo pomoću te iste ljubavi postaju velike. Pratite www.vodasporukom.com i pridružite se web natječaju Voda s porukom i svojom kapi stvorite more dobrih djela.